Dragi moji dječaci, biti mama vama dvojici moj je najveći uspjeh, moja najvažnija uloga. Naša jutra započinju smijehom i škakljanjem, najmirisnijim poljupcima, najukusnijim doručcima. Iako dan traje prekratko za sve što mama mora napraviti, ipak pronađem vremena i za stvaranje zajedničkih, najglasnijih i najveselijih trenutaka. Za trčanje, za igru skrivača, za pokoj i skriveni slatkiš, za slaganje autića i čitanje pričica. Iako nam se svakodnevica promijenila, mama se potrudila da ne osjetite koliko vam fali vaša rutina. I mirna sam, jer će vaše sjećanje biti sjećanja na igru, na dugačke šetnje šumom. Sjećat ćete se koliko je tata bio prisutan. A sada ćemo graditi naše nove pustolovine, vesele i glasne. Ispunjene najpjenušavijim kupkama, mirisom kremice na obrazima, smijehom i pričicom za laku noć. A kada vas dvojica zaspete, mama sjeda i tada ima vremena za svoj posao, do sitnih noćnih sati. Ali mame mogu sve.